Vili Beroš je na parlamentarnim izborima prije 10 mjeseci dobio više preferencijalnih glasova od premijera Andreja Plenkovića. U nekoliko mjeseci sve se preokrenulo. Nakon cijepljenja preko reda i sumnjivih ugovora za informatičke poslove, stigao je do oporbenog zahtjeva za opoziv. Dugovi u zdravstvu, obustava isporuka lijekova bolnicama, koruptivne javne nabave, nefunkcioniranje sustava cijepljenja bile bi svaka sama za sebe dovoljna da u jednoj normalnoj zemlji, jednoj uređenoj zemlji, ministar zdravstva ode. U Hrvatskoj nije. A zašto? Zato što Hrvatska, zahvaljujući vama, ministre Berošu, ali još više od vas, zahvaljujući gospodinu Plenkoviću, sve više postaje nenormalna zemlja. U 5 godina premijerskog mandata Plenković je 11 puta obranio svoje ministre od opoziva. No njih 9 naknadno je sam smijenio. Beroš je 12. kojeg brani, ali bez riječi hvale. Ministar Beroš bit će ministar u vladi i zajedno sa cijelom ekipom i dalje se boriti. Ministar Beroš morao se braniti sam. Mogu samo postaviti pitanje, gdje je istina? Gdje se ona skrila? I da li mi živimo u istoj državi? Konstruktivne kritike su dobrodošle. Međutim, kritike bazirane na neistinama, konstrukcijama su za najveću osudu i izvan Sabora, ali isto tako u Saboru. A pogotovo kada se kritizira hrvatski zdravstveni sustav koji je iznio ovu borbu na svojim plećima. To smatram pljuskom svim hrvatskim građanima. Najviše kritika Beroš je dobio zbog poslova ministarstva s dvije informatičke tvrtke. Jedna je najprije bila cvjećarnica da bi se registrirala kao IT tvrtka i odmah dobila posao s državom. Druga je u vlasništvu Beroševog poznanika i radila je platformu Cijepi.se.hr koja prvih tjedana uopće nije funkcionirala. Premijer se na to nije referirao, kao ni na pitanja o političkom kadroviranju u bolnicama. Oporbeni prijedlog za opoziv nazvao je pamfletom. Činjenice. Dakle, činjenica je da hrvatski zdravstveni sustav mjesečno je 230 milijuna kuna u minusu. Činjenice su da vaši suradnici, dakle, razgovaraju, da se to pušta u medije, da se namještaju natječaj. A šta bi oporba trebala? Šutjeti na to? Šta bi trebali pljeskati vama? Bravo, Andrej, najbolji ste. Zbog duga prema veledrogerijama nakratko je bila i obustavljena dostava lijekova bolnicama, pa su neugodnosti imali i onkološki pacijenti. Sve su to danas oporbeni zastupnici nabrajali Berošu i Plenkoviću. Glasanje o opozivu trebalo bi se dogoditi tek idući tjedan. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.